Selam aleikum, Bogor. Ja sam Danin Talović iz Crne Gore. Došao sam u Indoneziju da nastavim karijeru sa Persikabom u Bora Ligi 1. Profesionalac sam i borio se za ponos Bogoraca. Želim postići najbolji rezultat svakoj narodnoj utakmici. Borit ću se igrati sa puno strasti za ovaj tim. Sambura Sumbogor.